Zadnjih dana doživjeli smo puno stresnih situacija, što zbog korone, što zbog potresa koji su nas zadesili. Kao što smo mi pod stresom su i naši ljubimci. Da bi malo olakšali te sve stresne trenutke, možemo ih zabaviti sa interaktivnim igračkama kao što je ova. Ono što nam treba je najdraža poslastica našeg psa. Natrgamo ju na komadiće i s njom napunimo igračku. Nakon toga pustimo psa da se zabavlja. Pas će na razne načine tražiti kako doći do hrane iz igračke. Time će se mentalno umarati, maknut će misli sa svih ovih stresnih situacija i nakon toga će moći smireno zaspati.